i zaustavljanja tenkova u Polokri, a prvi izlagač s temom uzroci, povod i početak rata u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini biti će profesor za vojnu povijest, iz čije ću bogate biografije spojiti rad u Ministarstvu unutarnjih poslova Republike Hrvatske, Oružanim snagama Republike Hrvatske, Hrvatskom vojnom učilištu i ono nama najdraže, Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru. Dame i gospodo, pozdravimo doktora znanosti, profesora Žarka Dugančića. Dobar dan svima. Evo ja samo jednu rečenicu prije da ubacim. Ja sam za to vrijeme dok se događalo ovdje to u Pologu bio prvi hrvatski redarstvenik i to sam promatrao iz Valpadona, nekoj televiziji, nažalost, jer što se događa ovdje, ali bilo mi je drago kada sam vidio tako svoj narod koji se jeli, suprostavio toj moćnoj 10-motoriziranoj brigadi. Evo dakle, protekle su 23 događaje, 23 godine od događaja kako je hrvatski narod ovoga kraja, ovdje u Pologu, dakle na granici između Širokobriješke i Mostarske općine, onako u govoru jeli, suprostavio se moćnoj 10-motoriziranoj brigadi i rekao ne dani. A kako su zapravo počele sve te nedaće na prostoru ex Jugoslavije? Zato bi se ukratko osvrnuo na neka protekla zbivanja iz naše, jeli, ne tako davne povijesti, a koja su dobrim dijelom doprinjela događajima s početka 90. godina. Naravno, ovo ne govori na vas starijih, jer vama nisu potrebna nikakva dodatna objašnjenja, nego zbog ovih naših mladih naraštaja na kojima ostaje graditi mir, suživot, ali i sačuvati dostojanstvo. Ipak da se zna, da se ne zaboravi. Naime, iza drugog svjetskog rata iznikla je socijalistička Jugoslavija, popularnije nazivana Titovom Jugoslavijom. Prvo je ta jugoslovenska državna zajednica bila podijeljena na nacionalne države unutar republike, ali pojedini narodi nisu bili zadovoljni svojim položajem u novoj zajednici. Pogotovo od 45. do 74. provodio se državni centralizam i unitarizam, koji je opet omogućavao srpsku hegemoniju i dominaciju, te izravno i nezadovoljstvo otpor nesrpskih naroda takvom stanju. Najveći otpor svakako dolazio je iz redova hrvatskog i slovenskog naroda, čije su republike bile i najrazvijenije i najviše su davale za savezne institucije, nerazvijene republike i pokrajine, ali im se najmanje vraćalo jeli, za njihov razvoj. Vrhunac otpora pojavljuje se 70. na 71. kada je najavljena reforma federacije kroz amandmane na savezni ustav. Nacionalni pokret Hrvatskog proljeća brutalno je zaustavljen, ali je savezna skupština prihvatila novi ustav 74. i po njemu znate je li kako je svaki narod dobio pravo na samoodređenje i disciplinu i to je iskoristio nakon 90. odnosno 91. godine. Nakon slomati reformski snaga u Hrvatskoj došli su na vlast kadrovi jugomilitarističke populacije kad je vladala hrvatska šutnja sve do početka 90. godina. 1981. je na Kosovu započinje pokret Albanaca pod parolom Kosovo Republika. Pokret je ukušen od sama sigurnosti snaga sigurnosti i ondašnje Jugoslovenske narodne armije. Ali taj albanski radikalni zahtjev jeli samo je raslao sa ovaj srpski nacionalizam, nakon čega su srpski nacionalisti izbacili parolu o ugroženosti najbrojnije, odnosno srpskog naroda. Otpočela je humanitizacija Srba s namjerom da se ruši ustav 74. i pokuša povrati hegemonistička pozicija srpskog naroda. Posle Titove smrti pod izgovorom spašavanja Jugoslavije krenuli su u rat za stvaranje Velike Srbije, u čemu se poslužili zajedničkom oružanom snilom Jugoslavijskom narodnom armijom. Ondašnji totalitarni režim Jugoslavije mogao se držati zahvaljujući postojanju triju integrativnih čimbenika, dakle, jedan vođa, jedna partija, jedinstvene oružane snage, drugim riječima je Tito, Savez komunista Jugoslavije i Jugoslavijska narodna armija. Nestankom Tita, dakle, prvog integrativnog čimbenika je
vlast preuzima kolektivno predsjedništvo sortirajućih kadreva, znate ono, poslije 12 mjeseci mijenjali se predstavnici autonomnih pokrajina i ondašnjih republika. U to vrijeme početkom 90. bio je ispred Hrvatske jeli Stipe Šuvar, koji ga kasnije zamijenio ondašnji član predsjedništva HDZ-a Stjepan Mesić. Srbija pokušava s glasovima pokrajina i Crne Gore uspostaviti mobilizaciju i preglasavanje drugih predsjedništva. Kako to nije dalo očekivane rezultate, nastala je potraga za nacionalnim liderom na republičkoj razini. Oni ga zapravo nalaze u osobi Slobodana Miloševića, koji će odlučno krenuti na realizaciji memorandumskih projekata srpskih akademika u sprezi sa srpskim radikalima i vojnim vrhom JNA. Bitne događaje u Europi u navedenom razdoblju obilježio raspad socijalističkog društvenog sustava nakon prvog, a osobito nakon drugog svjetskog rata. U blokovskoj utrci s NATO savezom, istočni blok je sve više zaostajao poglavito u sferi gospodarskih odnosa, te je sve dublje ulazio u političku i gospodarsku krizu. Zaslugom Mihaila Gorbačova, poznatog reforma perestrojka, dolazi do raspuštanja Varšavskog pakta. Dolazi do višestranačkih izbora koji odreda ruše komunističke režime, a na vlast dolaze građanske stranke. Svjetski povijesni događaj zbio se svakako 9. studenog 1989. kada se rušio Berlinski zid i kada se je to nakon 44. godine istočna Njemačka vraća u okrilje zajedničke države, zajedničke Njemačke. I ostale zemlje civilizirano se jeli razdružuju izuzev Jugoslavije gdje Srbi i Crnogorci pokušavaju silom spriječiti osamostaljivanje četvrtine jugoslovenskih republika. Nestaje blokovske podjele svijeta, nestaje hladni rat između istoka i zapada. Kada je jednostranački komunistički sustav propao u Europi i kada se bratstvo jedinstvo pokazalo kao demagogija da nema uporište ni u čemu, bilo je početak kraja države koja se zvala Srbija, a koja je zapravo nastala na tim temeljima. Na vidjelo izlaze brojni nepomirljivi interesi stavovi republika i naroda te države. Sve je počelo s sukobom interesa, nastavilo se nacionalno nesnosljivošće, ugrozom srpskog naroda u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, prijetnjama i sukobima, a završilo se nažalost ratom. Scenarij za takvu vrstu razvoja događaja u SFRJ pisao se dugo godina, puno prije nego se pojavila kriza 80. Ideja Velike Srbije glavni je uzrok rata na prostorima Jugoslavije. Krivci za izbijanje i vođenje rata su Milošević i njegov režim u sprezi sa vrhom Jugoslovenske narodne armije. Memorandum postaje glavni oslonac politike Slobodana Miloševića. Njim je zapravo Srbija tražila drugčiji oblik Jugoslovenske državne zajednice kako bi se čvršće povezali jedinili Srbi svi u Socijalističkoj federativnoj republici Jugoslavije. Memorandumom je nastala bipolarizacija političke scene, tako da su na jednoj strani pojavila ova velika srpska politika sa Slobodanom Miloševićem, ili koji je zamislio da je Mesija koji ima ulogu da stvori veliku Srbiju, a ostale republike su i takako osmislile svoj put razvoja. U to vrijeme počinu niti iz istine, ukidaju sa autonomne pokrajine, ruše republička odnosu. U to vrijeme na čelu centralnog komiteta Saveza komunista Hrvatske dolazi do smjene predsjednika. Umjesto Stanka Stojčevića dolaze mlađe snage, dakle, na čelu sa Ivicom Račanom, pa se razmatra mogućnost reforme Saveza komunista Hrvatske i uvođenje višestranačja. Tim činom Hrvatska se uključila u demokratske promjene koje su već zahvatile istočnoevropske zemlje. U Socijalističkoj republici Hrvatskoj komunistička vlast 5. siječnja 90. dopušta registraciju političkih stranaka, a nekoliko dana kasnije Sabor je prihvatio potrebne amandmane na ustav koji je omogućavao provedbu slobodnih demokratskih izbora. U Socijalističkoj republici Bosni i Hercegovini prvi radni dan u 1990. donio je značajnu promjenu. Službeno glasilo Socijalističkog saveza radnog naroda SRBIH, dnevni list oslobođenja, jeli izišlo je 2. siječnja 90. te zaglavlja druže Tito Mice Kunen. Bio to je nagovještaj nekog malog vremena.
U siječnju 90. razbila poveznica Jugoslovenske države, to je bio Savez komunista Jugoslavije. Mnogi ga sjećaju, dakle, ono iz vanrednog 14. kongresa koji su održavali 22. siječnja 90. kada su ga napustili delegati Slovenije i Hrvatske, te je time prestao postojati jedinstveni Savez komunista Jugoslavije. Ali to je omogućilo Slobodanu Miloševiću, srpsko-crnogorskoj vlasti, da se postavi puni nadzor nad svim tijelima vlasti SFRJ. Tako se urušila snaga partije koja je djelovala 80 godina, a na vlasti je ostala punih 45 godina. Savez komunista Bosne i Hercegovine još se dugo bio protivio višestranačju i zalagao za čvrstu jedinstvenu jugoslovensku federaciju. Istina i unutar Saveza komunista Bosne i Hercegovine djelovala skupina s reformskim orijentacijama okupljena oko dr. Zdravka Gljebe. Višestranački su izbori u Hrvatskoj provedeni u dva kruga, prvi krug 22. i 23. travnja, a drugi 6. i 7. svibnja 90. kada na vlast dolazi Hrvatska demokratska zajednica dr. Franjom Tuđmanom. U Bosni i Hercegovini prema izbornom zakonu koji je Skupština Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine donijela u ožujku 90. bilo je izričito zabranjeno višestranačje na nacionalnoj osnovi. Ali je Ustavni sud Bosne i Hercegovine to osporio, pa je amandmanima na Ustav omogućeno održavanje prvih slobodnih izbora. Tako je u Sarajevu 26. svibnja 90. održana osnivačka Skupština SDA na čelu sa Alijom Izetbegovićem, potom je u Sarajevu 12. srpnja 1990. na čelu dr. Draganom Predržićem, a napokon u Sarajevu 18. kolovoza 90. održajem prvi opći sabor HDZ-a, a za predsjednika, kao što znate, izabran dr. Davor Perinović, koji je ostao vrlo kratko, evo do negdje do 7. rujna 90. kada na njegovo mjesto dolazi Stjepan Kulić, a on negdje do ožujka 92. kada ga zamjenjuje dr. Miljenko Brkić. Državnog predsjedništva 14.5.90. vojni vrh oružanih snaga donosi tajnu odluku o oduzimanju oružja teritorija obrane Hrvatske i Slovenije, stavlja ga pod nadzor na, dakle, tjedan dana nakon pobjede HDZ-a. Tim činom htjeli su spriječiti mogućnost obrane nove vlasti u Hrvatskoj u slučaju vojne intervencije, ali ništa drugčije nije bilo u Bosni i Hercegovini, dakle to samo da bilo 16.10.90. kada je na oružanje TO povučeno pod nadzor Jugoslovenske narodne armije. Naime, ratni ciljevi srpskog i armijskog vodstva trebali su se ostvariti udarom Jugoslovenske narodne armije i srpskih pobunjenika u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. JNA je od samog početka naoružavala srpske pobunjenike i sprečavala hrvatske intervencije protiv pobunjenika. Hrvatska je 30. svibnja 90. dobila višestranački Hrvatski sabor, a znate da ga je izgubila nakon Prvog svjetskog rata i ulaskom u Kraljevinu Srba i Hrvata i Slovenaca. Ali je tad stupio pritisak rastućeg velikosrpskog nacionalizma i separatizma te vjerske nezmoćnosti. Pobjeda HDZ-a bio je i početak pobune Srba. Javljuju se prve naoružane snage sraže u selima sa srpskom većinom, a uskoroj trupci, takozvana Balvan revolucija 17.90. Središte srpske pobune bio je Knin, odakle se ta pobuna širi jasno po svim onim područnim i sa većinskim srpskim kućanstvom. Jedna od najvažnijih nadnevaka u hrvatskoj povijesti svakako će biti 25. lipnja 1991. kada je Hrvatski sabor prihvatio odluku izdvajanja Republike Hrvatske iz SFRJ-a s odgodom izvršenja od 3 mjeseca. E, to je već bio povod za početak otporne agresije na uz pomoć TO-a, teritorijalci naravno dolazili iz Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine, pored onih pobunjenika, dakle, s agresijom na Hrvatsku. Dolaskom na vlast u Srbiji 1987. Slobodan Milošević je na temelju programa samo počeo poticati stvaranje pokreta javnih rasprava o položaju Srba na Kosovu, Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini.
Tako je postupno stvara masovni pokret građana Srbije i Crne Gore, koji su najpoznatiji po mitinzi istine i antibirokratska revolucija, na kojima su služili raznim neistinama, iskrivljenim i izmišljenim podacima o svojoj ugroženosti. Cilj takvih masovnih pokreta bila je mobilizacija srpskog i crnogorskog naroda. Tim je metodama Slobodan Milošević vrlo brzo uspio svojim namjerama, a svoje planove obznanio na Kosovo 28. lipnja 1989. na njihov Vidovdan, prigodom obilježavanja 600. obljetnice Kosovske bitke, kada je izjavio Srbi će ostati u Jugoslaviji, izjava je više nego jasna. Hrvatska i Bosna i Hercegovina će ga pamti kao osobu najodgovorniju za rat u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini od 1991. do 1995. Bio je dakle i ideolog i naredbodavac svih zločina u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, jer je upravo on upravljao pitanjima rata. Pobuna dijela građana srpske narodnosti imala je temeljni cilj, onemogućiti stvaranje samostalne Hrvatske države, kao i stvaranje samostalne Bosne i Hercegovine, te tijek događanja usmjeriti u drugom smjeru. U skladu s tim su podupirali stvaranje Velike Srbije, proširene na zapad, na dijelove Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Dio građana srpske narodnosti u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini u potpunosti se poistovjetio s tom nacionalističkom velikosrpskom politikom i prema njoj je bio uglavnom dodvorljiv i ponizan, davajući joj bezuvjetnu podršku. U ostvarivanju te politike služili su najbrutalnijim metodama, progonima, zastrašivanjima, ubijanjima, uništavanjem osobne imovine, pljačkama, uništavanjem kulturnih i vjerskih objekata i drugih spomenika hrvatske kulturne baštine. Pobunjenici uz pomoć Jugoslovenske narodne armije na prostoru Hrvatske i Bosne i Hercegovine oružanim akcijama označili prostor kao svoj iz kojega će kasnije krenuti u agresiju. Evo ovaj već spomenuti ustav od malo prije 1974. Dakle, predviđao je oružanim snagama da se one sastoje od dviju ravnopravnih komponenti. S jedne strane Jugoslovenska narodna armija kao savezna i operativna vojska pod zapovjedništvom generalštaba, a s druge strane teritorijalna obrana kao nacionalna teritorijalna vojska je organizirana na razinama pokrajina i republika i pokrajina. Na teritorijalnom obranom zapovjedanje se provodilo po dvijema linijama. Prvo onim republičkim, a zatim onim saveznim. Još nakon Titove smrti iz vojnih vrhova je lansirana teza da je na sedma republika. Ona je bila više od toga jer je svojim snagama pokrila prostor svih šest republika. U toj paroli je bilo vidljivo da se INA predstavljala kao poseban politički faktor za očuvanje Jugoslavije. Osamostavljenje vojno-ekonomskih kompleksa i izvoz naoružanja doveo je INA do uvjerenja da može presudno utjecati na politički život zemlje. Mi stariji, dakako možemo se sjetiti niz vojnih pogona koji su bili po svim ovim našim većim mjestima, jer je Famo, Zrak, Soko, Rudi, Čajevac, Igman, Vrstu i tako dalje. Tako se to vojni vrh nametno kao nezaobilazan čimbenik u rješavanju najvažnijih pitanja države i društva. Napadajući ustav iz 1974. armijski vrh je podlegao pod utjecaj srpske politike Slobodana Miloševića, koja je tvrdila da je većinski srpski narod ugrožen i neravnopravan. Teorija o srpskoj većini u Jugoslaviji bila je politička podvala. Imala je zadaću homogenizirati srpski i crnogorski narod, a u stvari tekove dvije nacionalne skupine zajedno bile su najbrojnije, ali su usporedi s drugima bila dominantna. One su činile tek 38% stanovništva, držala su preko 70% časničkog grada. Evo samo neki primjera. Naprimjer, Srba je bilo ondašnje pučanstvo Jugoslavije 36,30%, dok je u djelatnom vojnom sastavu je bilo 63,20%. Dok je Hrvata je bilo 19,8% u ondašnjem pučanstvu Jugoslavije, ali njihov udio u JNA je bio tek 12,6%. Slovenaca je 7,8% je bilo u pučanstvu ondašnje Jugoslavije, ali tek 2,8% participirali su bili sa onim vlastima JNA. Crnogorci 2,60% je bilo ondašnje pučanstvo Jugoslavije, ali su
6,2 bili, imali su udio u ondašnjoj i 18. javnoj armiji. I da sad dalje ovo ne povrajamo, ali zapravo već je od 84. armijski vrh je imao razrađen mehanizam kako onemogućiti republike i autonomne. I pokrajine u autonomno vođenje obrambene politike, ali zato nije ima ustavnu i zakonsku podlogu. Tek 1988. je uspio progurati zakon o narodnoj obrani. Ali za te priče o modernizaciji oružanih snaga zapravo se krila temeljna reorganizacija, odnosno drugačija vojno-operativna podjela zemlje, drugačija uloga tela u sustavu obrane. Ondašnji savezni sekretar za narodnu obranu je admiral Branko Mamula 1988. provodi posljednju reorganizaciju oružanih snaga Socijalističke federativne Jugoslavije nazvane po planu jedinstva. Tim planom provedene su dvije radikalne mjere. Ukinute se dosadašnje podjele na 6 armija i armijskih oblasti koje su u najvećem dijelu podudarale sa republičkim granicama. Tako, na primjer, u prostoru Slovenije je bila 9 armijska oblast, u prostoru Hrvatske 5 armijska oblast, na prostoru Bosne i Hercegovine 7 armijska oblast, dok je u prostoru uže Srbije, Vojvodine, prva armijska oblast, južna Srbija, druga armijska oblast i treća armijska oblast ili bila je dolje u Makedoniji, dok je Crvena Gora imala jedan samostalni korpus. E sad se te armijske oblasti urušavaju, dolazi do pretransformacije u tri bojišta na način da je stvoreno centralno, jugoistočno i sjeverozapadno. Ovo centralno znači obuhvaćalo je ovaj prostor današnje Bosne i Hercegovine i Srbije, dakle onaj 7. i 1. armijsku oblast, naravno sa zapovjedništvom u samom Beogradu. Sjeverozapadno 5. bojište je sastavljeno od one 9. armijske oblasti u Sloveniji i 5. u Hrvatskoj sa zapovjedništvom u Zagrebu, dok je ovo jugoistočno 3. bojište sastavljeno sada od onoga 2. i 3. armijske oblasti sa zapovjedništvom u Skopju. Ali samim tim nije kraj, oni pored toga što se izmijenili su i prešli su na drugačiju strukturu, primjer armija je onda imala bila podijeljena na divizije, a divizije se dijelile na pukove. Sada dolaskom ovih vojišta ukidaju se divizije, uspostavljaju se korpusi i korpus se sastoje od brigada. Druga radikalna mjera provedena u oblasti teritorijalne obrane, koja je kroz promjenu zakona o narodnoj obrani izvučena iz integracije republičkih štabova i podvrgnuta štabu vrhovne komande. Tim činom oduzeto je ustavno pravo Republike Pokrajina glede raspolaganja oružjem i snagama tela. Nakon ovog razlaza 14. kongresa Saveza komunista Jugoslavije otpočela je otvorna stabilizacija naroda. Tako je srušen i 3. integrativni čimbenik koji je trebao jamčiti državno jedinstvo i cjelovitost. Nakon rušenja posljednja dva stupa jedinstva ondašnje socijalističke federativne Jugoslavije, moglo se pristupiti ratnoj opciji u razrješavanju jugoslavenske krize. Milošević je samo tražio povod kako bi na rušenjima Jugoslavije stvorio veliku Srbiju. Uz Miloševića na tom projektu sredinom 80. užurbano radi i sam Jugoslavije, što se naravno potvrđuje i kroz ovu reorganizaciju oružanih snaga. Jedna je dakle sukrivac za rat jer je prihvatila ulogu najemničke vojske u Miloševićevim rukama radi stvaranja Velike Srbije. Ovo je već spomenuti plan jedinstvo, po njemu se jedna sastojala sada od 3 bojišta, 17 korpusa i jedna je samostalna mehanizirana divizija te komande obrane gradova Beograd, Zagreb i Skopje te 3 vojno-pomorska sektora Kerti jeli sa zapredništvom Puli, 8. u Šibeniku i 9. u Kumburu i jasno ratno za to pozdrav. Koliko je snaga bila ovi pojedini bojište, evo samo jedan kratki osvrt. Primjer, ova prva vojna oblast u kojoj je bila Bosna i Hercegovina,
imala je u svom sastavu 4. korpus Sarajeva, 5. Banja Luka, 12. korpus Novi Sad, 17. korpus Tuzla, 24. korpus Kragujevac, 37. korpus Užice i 1. proletarsku gardijsku mehaniziranu Beograd, koja je imala opet u svom sastavu 3 gardijske brigade. Koliko je bila njena vatrena moć, možete zaključiti sljedećeg. Imala 252 tenka, 289 borbenih vozila pješaštva, 36 haubica 122 mm, 18 VBR-ova, dakle 128 mm. A slično je li bilo i u ostalim vojnim oblastima. A kopnena vojska Jugoslovenske narodne armije je 1. siječnja 90. imala na raspolaganju 33 motorizirane brigade, a vi ste jednu od njih imali prilike sresti ovdje u Polobu. 11 mehaniziranih brigada, 20 pješačkih brigada i 6 oklopnih brigada. U ratnom ustroju ondašnja Jugoslovenska narodna armija imala je 3109 tenkova te 1822 borbena vozila pješaštva. A sada malo nekoliko riječi o ovoj 10. motoriziranoj brigadi, jeli, Mostarskoj. Naime, ondašnje postrojbe Jugoslovenske narodne armije dijele se na A, B i R klasifikacije. To se uglavnom odnosilo na popunjenost, tako da ona A klasifikacije bila popunjena negdje 60 do 100% i uglavnom je imala u svom sastavu jeli, 4 bataljona, ili kako bismo mi to danas rekli, bojne, dok je ova B klasifikacije negdje bila od 30 do 60% popunjenosti i uglavnom 2 do 3 ona jeli, bataljona. A ova R klasifikacije ona je tek negdje do 15%. Ali ono što je zanimljivo u početku je bio prijedlog da se ova 10. motorizirana brigada prevede u nižu klasifikaciju, dakle iz B u F klasifikaciju, ali je vojni vrh odlučio drugčije, jeli, da iz B prevede u A klasifikaciju. Pa je jeli, 30. prosinca 90. ova je 10. motorizirana prevedena iz B klasifikacije u A klasifikaciju, u kojem je najznačajniji čin bila ugradnja oklopnog bataljona. Dakle, još plus 31 tenk i plus jeli, 10 vozila pješaštva. Tako da se jeli, 10. motorizirana brigada, evo vidite, sastojala primjera od zapovjedništva, izvidničke satnije, satnije vojne policije, dvije motorizirane vojne, dvije oklopne vojne, haubičko-topičkog diviziona, koji je primjera u sebi ima 18 haubica, 105 mm, vješovito protokolno, topičkog diviziona, lako topičkog diviziona PZO-a, jer ovoliku tehniku niste mogli poslati u prostor ako ne zaštitite, jel, ako nema PZO sredstava. I glavno su to bile oni topove od 20 mm, bilo da su jeli, 20 kroz 3 ili jeli, 20 kroz 1. I to je takav još inženjerijska dvojna satnija PZO, dakle kao logistička dvojna i tako da. Evo tu i takvu, dakle, brigadu je u Polobu zaustavio ovaj Polobuki narod. Zaustavljeno 10. motorizirane brigade u Polobu, prelomni je trenutak obrane Hrvata od agresije. Bila je to prekretnica koja se dogodila uoči otvorene agresije na Republiku Hrvatsku. Prekretnica je pokazala kako se samo organiziranje plaća cijena vlastitog opstanka na ovim prostorima. A hrvatski narod ovog kraja, to je 7. svibnja 1991. i pokazano. Toliko je to.